U sklopu Kliško-kulturnog ljeta 17. godinu za redom udruga Art Klisa izložila je svoje umjetničke radove. Da bi stvar bila još veća, cijela ova manifestacija ove godine dio je proslave velikih 30 godina općine Klis. Pa je, 30 godina općine Klis ove godine slavimo, proslavljamo kroz Kliško-kulturno ljeto. Udruga Art Klisa već 17. put za redom radi svoje izložbe. Dojmila me ova pjesma Ljubice Radić, taj jedan stih koji kaže da je temeljac napravljen od ljubavi. Mi iz ljubavi obnavljamo tvrđavu Klis, udruga Art Klisa iz ljubavi radi ova djela koja pune ove prostore koji su trenutno mahom prazni. Tako da evo, sve to skupa ima nekakvu dobru priču, to je simbioza naše lokalne zajednice i udruga civilnog društva koji skupa čine neku ponudu na tvrđavi Klis koju godišnje posjeti, ne znam, preko 100.000 ljudi i nama je to nekako taman. Tako da evo, uživamo u ovom dijelu i Kliško-kulturnog ljeta i svega onoga što Klis čini jednom dobrom destinacijom, destinacijom mira na domak drugom gradu u Republici Hrvatskoj. A za ova divna umjetnička djela koje su stvarali umjetnici udruge Art Klisa imali su i dodatnu motivaciju. Naime, umjetnici su svoje radove po prvi put slikali u svom novom prostoru na Klis Kosi. Ma je, oni su dobili prostor u potkrovlju Doma kulture Zdravko Uvodić. Mislim da je to dobra priča. Oni su u potkrovlju, kulturno glazbeno društvo Mosor je u sredini, a u prizemlju je naš novotvoreni vrtić, tako da ta zgrada je dobila nekakvu svoju funkciju. Naime, znate, kao i za tvrđavu, tako i za te domove kulture, oni domovi koji su prazni, koji nemaju sadržaja, koji nemaju ljude unutar sebe, koji ne žive na taj način, oni će se urušiti kad tad. Dom koji nosi ime po jedinom Klišaninu koji je poginuo u Domovinskom ratu zaslužuje svu moguću našu pažnju i zato smo upravo taj dio dali ovoj udruzi, oni su zavrijedili svojim radom, a evo mi smo na neki način taj prostor malo sredili i njima dali, mislim da je to win-win situacija i neka tako ostane. A koliko je velika stvar to što im je dodijeljen prostor u kojem mogu slikati i imati svoje radionice, potvrdila nam je i sama predsjednica udruge Art Klisa. Dobili smo prostor u Klis Kosi, hvala načelniku i općinu Klisu, i sad tu možemo održavati i radionice, i skupiti se, i slikati, i sve tako. Imamo dječje radionice, imamo za odrasle i sve ostalo. Koliko je radova izloženo ove godine i što su sve bili motivi? Imamo 18 izvodača, ja mislim da imamo neke 38 slika, tako smo imali različite motive što se može vidjeti i svaki ima neka svoja priča lipo. Ovo nam je druga godina po redu ovdje na tvrđavi i jako nas zadovoljstvo da to možemo izlagati u ovu prekrasnu ambijentu i nadam se da će biti do godine isto tako lipo. A koliko ova izložba znači samim umjetnicima i što ih je sve ove godine inspiriralo, otkrili su nam oni sami. Pa značaj nam je jako zbog toga što se ovdje konačno svi okupljamo nakon, pa rekla bih tako, višemjesečnog rada i nastojimo okupiti sve svoje radove koje smo stvarali dugih mjeseci. I nekako, eto, to nam je nekako finalno druženje nakon cijele godine. Ja sam izložila 3 rada, to su radovi znači ulju. Onako standardni motivi, naši dalmatinski. Može se vidjeti ovdje dosta tih motiva, nekako uvijek smo vezani za taj naš domaći zavičaj tu. Izložila sam 2 tvrđave Klis, oni su nešto novijeg izričaja, mislim tvrđava je ono već stoljetna povijesna građevina i dala sam je novi stil. Boje su mi ako žarke, dosta su izražajne i nešto novo, znači novi način prikaza stare ostavštine. Izlažem svoju sliku, član sam udruge 2 godine, od uvijek sam slikao, od malena, znači od gotovo 5-6 godine, to je bio neki način mog izražavanja, neko istraživanje mog unutarnjeg svijeta, tako i vanjskog, i neki međusobni odnos sebe i svemira sam pokušao predstaviti u obliku poruke kroz slikanje. Ovdje bi jedna od slika koja prikazuje neko moje unutarnje shvaćanje, iskustvo odnosa i istih zakonitosti čovjeka i univerzuma, odnosno neki logos
po kojem funkcioniraju sva živa bića, od najjednostavnijeg do najsloženijeg. Prikazana su dva moja rada, jedan je rad lavande i jedan je rad u biti volat stare kuće ili prolaz. Pa većina slika dalmatinske motive, a lavanda mi je nekako sad ljetni žir i miris lavande. Tako nadahnuje, a stare kuće to voli raditi. Nadamo se da smo svojim kadrovima ovih prekrasnih slika i ove izložbe vas bar malo zaintrigirali i time vas ponukali da u sljedećim danima skoknete i obiđete Klišku tvrđavu i naravno posjetite ovu izložbu.